ova kvaliteta koju ste rekli možda bi bila najznačajnija vaša buduća da biste uvukli, da tako kažem, članstvo u odlučivanje. I ta veza između središnjice i baze, da tako kažem. Tako je. I neprekidna koordinacija, ne samo 3 mjeseca prije izbora. Dakle, to je upravo jedan sustavan rad središnjice, koordinacija sa terenom. To je izrazito bitno. Naglašavam i razgovarajući na terenu, to je sad već svima jasno, a to je dakle u parlamentarnoj demokraciji HDZ ne bira samo prvog čovjeka, predsjednika, prvog među jednakima ako ćete u predsjedništvu, nego i budućeg hrvatskog premijera. Mislim da su zaista temeljni izazovi pred nama u sljedećim desetljećima, prije svega gospodarstvo, jer iz toga će proizaći i rast standarda i napredak svih naših građana, bolje mirovine, bolje školstvo, bolje zdravstvo. Temelj toga zasigurno mora biti u jednostavno konkurentnom i značajno unapređenom gospodarstvu sa najvećim oslonicom upravo na privatni sektor.